Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video, tema je danas White Balance. U prethodnim videima već sam spomenuo kako radi digitalni fotoaparat. Svjetlo prolazi kroz objektiv, dolazi do senzora. Međutim, da bi mi ispravno snimili fotografiju, potrebna je još jedna stvar, a to je određivanje bijele boje, odnosno bijele točke. U ovom slučaju automatika fotoaparata izuzetno dobro prepoznaje scene i daje nam u najvećem broju slučajeva idealno rješenje za pojedinu scenu. Gotovo savršeno. Međutim, svejedno kao fotografi moramo poznavati izvore svjetla i moramo poznavati takozvanu Kelvinovu skalu. I tu govorimo o temperaturi boje. Svaki izvor svjetla je definiran u Kelvinovoj skali. Odmah jedna napomena. Čistu bijelu boju u prirodi ćemo jako rijetko pronaći. Uvijek će tu biti nekakav takozvani warm white, odnosno topla bijela ili hladna bijela. Tu govorimo onda o primjesama. Naravno, te primjese vi možete iskoristiti u nekakve kreativne svrhe, ali isto tako u nekakvom softveru za obradu možete ih vrlo lako maknuti. Odmah idemo sa foto primjerom. Idemo vidjeti što se to nalazi u Kelvinovoj skali i kakvi su to izvori svjetla. Idemo vidjeti kako promjena izvora svjetla utječe na našu scenu. Ovo bi nam bila nekakva startna, odnosno nulta pozicija. Scena je osvjetljena sa 3 izvora svjetla koji su podešeni na 5500 kelvina. Isto tako i fotoaparat je podešen na odgovarajuću kelvinažu na 5500 kelvina. Čista bijela boja, odnosno najbliže onome što možemo dobiti. Važno je napomenuti da apsolutno 100% ispravan white balance gotovo nikad nećemo pronaći. I dalje vrijedi ono pravilo da je najtočnije i najvjernije ono što vidimo vlastitim očima. Jako je bitno imati i kalibriran prikaz. S uređajima koji se nazivaju kalibratori kalibriramo monitore na kojima radimo fotografsku obradu i oni nam daju najtočniji prikaz moguć. Nadam se da ste naučili nešto novo. Svakako, please click like and subscribe, a mi se vidimo drugom prilikom.